Dobar dan još jednom svima. Hvala vam na odazivu na ovu tiskovnu konferenciju kojoj je tema zapravo nastavak tiskovne konferencije koju smo imali ovdje sa Markova trga, a tema su migrantske politike, odnosno problem ilegalnih migracija kojeg imamo i koji je nažalost sve prisutniji u Republici Hrvatskoj, kojeg sada već izravno osjeća velik broj naših sugrađana u svakodnevnom životu. Na tragu ove teme i u samom uvodu moram reći da vlada nažalost radi i vuče krive poteze, sve ono suprotno što bi po nama iz Domovinskog pokreta trebala činiti. Dakle, umjesto fokusiranja na pronatalitetne politike, demografsku obnovu, poticaje rađanja djece i mladih obitelji, umjesto da se bavi problemom povratka dijaspore, vlada Republike Hrvatske nažalost nastavlja sa raseljavanjem hrvatskih građana, a istodobno iskazuje povećanu skrb o strancima, o ilegalnim migrantima i o mijenjanju demografske strukture Republike Hrvatske. Na tiskovnoj koju smo održali 11.10. pozvali smo, zapravo za 11.10. smo pozvali vladu da postupi i da prestane sa provođenjima ovakvih štetnih politika. Kako vlada to nije napravila, ušli smo u proceduru kako smo i obećali istraživanja i obavljanja predistražnih radnji vezano za buduće korake Domovinskog pokreta. Prilikom mnogobrojnih sastanaka sa pravnim timom stručnjaka prava, poglavice ustavnog prava, zatekao nas je niz nelogičnosti koje imamo u državi, a za koje građani ove zemlje i o kojima vjerojatno ništa ne znaju. Prvi osnovni problem koji se ispostavio i s kojim ću vas danas upoznati jeste problem kršenja zakona o nadzoru državne granice. Dakle, vlada Republike Hrvatske kao izvršna vlast dužna se pridržavati zakonskih propisa, dakle zakona koje upravo donosimo ovdje u Hrvatskom saboru, i nas u Domovinskom pokretu prije poduzimanja drugih koraka vlada mora odgovoriti, i u tu svrhu smo sastavili dopis koji danas ide na vladu, na Ministarstvo unutarnjih poslova, Ravnateljstvo policije, dopis u koji zapravo sadržava tri ključna pitanja. Zašto vlada Republike Hrvatske, Ministarstvo unutarnjih poslova i Hrvatska policija ne poštuju i ne provodi zakon o nadzoru državne granice? Konkretno su tu nabrojani članci 26, 27, 36 tog istog zakona. Naime, o čem se radi? Hrvatsku granicu danas se prelazi gdje se stigne, bez ikakvih kontrola, bez isprava, bez da se može utvrditi identitet onoga koji prelazi tu granicu. Većina migranata, ilegalnih migranata koji ulaze u Republiku Hrvatsku, predstavi se kako god hoće, znači svi se mogu zvati Hrvoje Marić, policija to registrira kao Hrvoje Marić. Otprilike većina njih su rođeni svi na isti datum, ne znamo čak ni iz kontinenta kojeg dolaze. Istodobno, dok se to događa, naši građani iz BH ili mi sami probajmo preći granicu bez valjanih dokumenata, znamo kako ćemo proći. Drugo pitanje, tko je u ime vlade Republike Hrvatske naredio ili dopustio hrvatskoj policiji da krši zakon o nadzoru državne granice? Zašto je to pitanje bitno? Zato što se na ovakav način bitno ugrožava pravni poredak Republike Hrvatske, što ni po koju cijenu ne smijemo dozvoliti, i sami policijski službenici se dovode u opasnost zbog ovakvih postupanja temeljem nečijih usmenih zapovjedi. Treće pitanje, tko je u ime vlade Republike Hrvatske dopustio da stotine tisuće mladih muškaraca, takozvanih migranata, bez sigurnosne provjere tko su u istinu i kakve su im namjene, slobodno se kreću Hrvatskom s dozvolama koje je izdala hrvatska policija.
Imamo jednu apsurdnu situaciju, dakle, umjesto da temeljem zakona o nadzoru hrvatske državne granice, da onoga, svakog onog tko pokuša na ilegalan, nedozvoljen, nezakonit način preći granicu, da ga se kazni temeljem odredaba istog tog zakona, naša policija ne kažnjava ilegalne migrante, nego za nagradu svakom takvom da dokument, dozvolu s kojom ga se nagrađuje da se 7 dana kreće po državi bez ikakvog nadzora. Znači, bez ikakvog nadzora i mogućnosti kontrole gdje je taj čovjek. Jer tko će utvrditi gdje je osoba NN o kojoj ne znate ništa, kad ste ga jednom pustili u državu i dozvolili da se slobodno kreće. To je situacija i današnji trenutak kojeg imamo u Hrvatskoj. Svatko onaj tko pomisli, ponovit ću izjavu sa Markova trga, da je ovo humanitarno pitanje, ponavljam, ovo je sigurnosni problem. Zašto je to sigurnosni problem? Nedavno je evo i kolega Mlinarić pričao. Riječ je o 99% muškoj populaciji u najboljoj životnoj dobi, 20 do 30 godina, koji u tisućama prolaze nekontroliranu državu. Ukoliko jedno zdravo razumsko pitanje koje vladajući sakrivaju i službena briselska politika koja propagira propali projekt otvorenog društva, jer vidjet ćete da ćemo nažalost u budućnosti postojati pod tim pritiskom ilegalnih migranata i njihovog stila života sve zatvoreniji, od kakvog oni to rata bježe kad vojno sposobna populacija dolazi u Europu? Tko je zdravo razumsi? Tko je ostao onda u tom ratu? Djeca i žene? Hoćemo li mi kao javnost, kao hrvatsko društvo tu priču progutati? Da ovi muškarci bježe od rata, ostavljaju svoju žene i djecu u ratnom području, a oni dolaze u Europu. Pa tko to može progutati? Nažalost, puno incidenata u Europi, pa i ovaj posljednji slučaj u Briselu, ubojstva dvoje švedskih državljana, mi daje za pravo. Da upozoravam i da Domovinski pokret poduzima poteze kako nam se ne bi događali takvi incidenti. Nekim našim sugrađanima, ali nažalost sve ih je manje, je ovo daleka tema. Ali sa svakim danom sve više će ljudi se susresti sa ovim pritiskom. I primjerice, kako bi vam kroz svakodnevnu situaciju upisao stvar, a dakle nakon one tiskovne konferencije na Markovom trgu, tisuće naših građana su se javile, sa potporom i referendumu i velikim pritiskom od strane narušavanja kvalitete svog života i osjećaja sigurnosti u Republici Hrvatskoj. Svatko onaj tko se u posljednje vrijeme provozao vlakom u Hrvatskoj, poglavito kako sam iz Slavonije, ljudi mi se iz Slavonije javljaju na relaciji Vinkovci-Zagreb, susreo se sa jednim jako neugodnim osjećajem. Gdje se vi u vlaku nađete vas 5, 10, 15 Hrvata, građana Republike Hrvatske, sa grupom od 50, 60, 70 ljudi za koje vidite da su ilegalni migranti, koji imaju takozvane propusnice, gdje se muške osobe sposobne, zdrave, osjećaju nesigurno. Ja svoju kćer, vjerujte, ne bi volio vidjeti i nikad je ne bi poslao u takav vlak i podvrgnio je, izložio je takvim rizicima. Znači, tu trešti glazba totalno u svu ljubav i razumijevanje prema svakoj kulturi koja ne pripada ovom području, koja je negdje sa dalekog, dalekog istoka, dakle, područje Afganistana, Pakistana i tako dalje, gdje se ti ljudi osjete galame, ponašaju se na način koji je vrlo ružan i nepristojan u samim tim vlakovima i gdje se svaki građanin Republike Hrvatske naviknio na određene pravila i norme ponašanja, osjeća izrazito nesigurno. To se danas događa evo dok pričamo najčešće u vlakovima po Republici Hrvatskoj. I to je, draga gospodo, među nama. Za to netko mora odgovarati. Neko je dozvolio da se u Hrvatskoj ovaj scenarij odvija i da poprima sve gore forme. Kako bi malo
razmišljajući o ovoj tematici, izašli iz ovog ružnog sna koji nam nameće otvoreno društvo, gospodin Soroš, a onda i Ursula von der Leyen ili Andrej Plenković koji sluša tu politiku, pa govore kako mi nemamo drugog rješenja. Upravo sam vam rekao da je trebalo činiti sve suprotno ovome. Podsjetit ću sve hrvatske građane samo na jedan trenutak, na jedan normalni svijet kojeg nismo živjeli tako davno. Prije 30 godina vama je za odlazak hrvatskim građanima, za ulazak u Francusku ili Veliku Britaniju, trebala viza. Niste mogli doći u Strasbourg ili preći kanal i doći na englesko tlo i reći, evo me, morali ste imati valjanu vizu putem koje su vas zapravo diplomatske službe te države već ovdje u Zagrebu iskontrolirale, prekontrolirale i odobrile vam ili ne odobrile ulazak. Do prije godinu dana to nam je trebalo jednako tako za odlazak u Sjedinjene Američke Države. Kako smo se mi nakon samo 30 godina ili evo godinu dana našli u situaciju da našu granicu probija tko kako hoće i da se ulazi bez obzira na porijeklo, bez obzira na to jeste bili član terorističke organizacije, jeste nekom, ne daj Bože, glavu odrubljivali, jeste silovali i puštava se da slobodno šećete ulicama naših gradova i sela. Ja vjerujem da nikome u ovoj državi ne moram objašnjavati koliko je to opasna radnja i koliko je to protupravna radnja. Barem mi koji smo se borili za našu državu i izborili prije 30 godina, znamo što znači granica, znamo što znači država i znamo da to nosi jednu odgovornost da kontrolirate stvari unutar svoje granice, da kontrolirate tu istu granicu i da ih štitite. U ovom trenutku, sa ovakvom politikom, hrvatske granice su neštićene, nezaštićene, a jednako tako, posljedično, to postaju i hrvatski građani. I to je ključan problem kojeg zapravo imamo i kojega mi u Republici Hrvatskoj ne smijemo dozvoliti. Sumnjam da se na taj čin, i to očekujem kao odgovor iz ovih upita koje ćemo poslati, sumnjam da je ravnatelj policije, gospodin Milina, odlučio se na ovakve postupke na svoju ruku, jednako kao i ministar Božinović, ministar unutarnjih poslova, i vjerujem duboko da je ovaj nalog došao od strane u Republici Hrvatskoj predsjednika vlade gospodina Plenkovića, a on je taj nalog dobio od svojih briselskih nalogodavaca. Ukoliko se po ovom odgovoru kojeg očekujemo od vlade pokaže da je tome tako, mi ćemo vrlo jasno ići prema drugim institucijama u Republici Hrvatskoj koje su odgovorne za zaštitu ustavno-pravnog poretka, koje su odgovorne za poštivanje i koje brinu o poštivanju hrvatskih zakona. Posljednji čin koji govori o tome koliko Hrvatska krivo postupa u ovom trenutku vam je samo ova tužna situacija u Dugom Dolu kod Krnjaka. Umjesto da je hrvatska vlada poslala demarš Bosni i Hercegovini sa zahtjevom da se azilanski centar neposredno uz granicu Republike Hrvatske premjesti minimalno 100 km u dubinu teritorija, jer je ovako to otvoren poziv svima da dolaze na granicu s Republikom Hrvatskom kako bi je lakše prešli, što radi vlada Republike Hrvatske? Mi sad isti takav centar otvaramo u neposrednoj blizini kako bi svima raširili ruke i rekli dobrodošli. To je ono što se danas događa i na što mi svjesno pristajemo. Mi na to pristati ne smijemo. Tužne su izjave Milorada Pupovca, koalicijskog partnera u vladi i ministra Božinovića, gdje ljude u Krnjaku praktično ucjenjuju, obećavajući im nešto što su im dužni isporučiti, molim vas, GSM signal u zgradi općine. Pa može li veće dno od toga? Javna rasvjeta, proširivanje cesta. Ja molim građane Republike Hrvatske da se ne podcjenjuju, jer nisu to zaslužili. I ceste, i rasvjetu, i GSM signal
je ova vlada bila dužna im isporučiti pod normalno, pod razno, jednako kao što im je dužna isporučiti sigurnost. Nije u stanju niti jedno, niti drugo i zato još jednom poručujem vladi u nadi da će me poslušati, da će prestati s ovakvim lošim politikama izmjene strukture stanovništva i narušavanja sigurnosti življenja u Republici Hrvatskoj, jer ukoliko se to ne dogodi, mi u Domovinskom pokretu nemamo drugu varijantu nego postupati do krajnjih mogućnosti koje nam zakoni dopuštaju, a ja ponavljam, referendum je tu krajnja i nažalost vrlo izvjesna opcija za koju garantiram 95% podrške hrvatskog naroda. Jer ove politike, kako sam rekao, su protuustavne, protuzakonite i što je najvažnije, usmjerene protiv sigurnosti građana Republike Hrvatske, ali nažalost i usmjerene protiv perspektiva nas i naše mladeži, naše djece u Republici Hrvatskoj. Hvala vam lijepo.